Evo, osnaženi potpisima podrške više od 40.000 članova Hrvatske demokratske zajednice, tim pod geslom Zajedno za sve izazove, danas ponovno predaje kandidaturu za nastavak obnašanja dužnosti na čelu Hrvatske demokratske zajednice. Dosadašnji predsjednik Andrej Plenković kandidira se i u buduće za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ja kao dosadašnji zamjenik kandidat sam za nastavak dužnosti zamjenika predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Dosadašnji potpredsjednici su i kandidati za potpredsjednike. Kolegica Zdravka Bušić, kolega Ivan Anušić, kolega Oleg Butković i kolega Branko Bačić. Kandidiramo se za nadolazeće unutar stranačke izbore koji će se održati 13.7. ove godine. Potpisi potpore našeg članstva obvezuju nas da nastavimo i dalje predvoditi Hrvatsku demokratsku zajednicu. Naravno, velika je čast imati povjerenje članica i članova Hrvatske demokratske zajednice da nastavimo predvoditi Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ministra Butkovića nije očekivano. Dakako da je to stvar Domovinskog pokreta i da Hrvatska demokratska zajednica u pravilu ne komentira političke stavove drugih stranaka, no vjerujem da u Domovinskom pokretu su itekako svjesni sve te lepeze osobina dosadašnjeg predsjednika Zorana Milanovića, da su svjesni svih onih njegovih karakteristika kao predsjednika s karakterom, da su svjesni svih onih njegovih izjava o samom Vukovaru, o koloni u Vukovaru, da u koloni nema mjesta za normalne ljude. Domovinski pokret je koalicijski partner Hrvatske demokratske zajednice. O svim bitnim temama razgovaramo na našim koalicijskim sastancima. Pratimo sve ono što se govori, ali ostavimo da Domovinski pokret na svojim radnim tijelima, na svom predsjedništvu, donesu odluku da nas izvijeste o toj svojoj odluci. Ponavljam, vjerujem da su itekako svjesni svih ovih činjenica u pogledu svega onoga što je Zoran Milanović činio protekle 4,5 godine.